For the first time at a World Cup, the national anthem of Bosnia-Herzegovina. Posljednji bod za Europsko prvenstvo se poći sprema. U njemu se ponovo neće naći nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine. Jesen je. Vrijeme propalih kvalifikacija i baraža i naravno kiša. Kiša razočarenja padala je sinoć na Grbavici. Spotaknuli smo se na predzadnjem stepeniku i strmoglavili dolje. Jesen je. Kišna jutra su sada česta pojava. Ponegdje, nakon kišnog jutra, možete naći mnoštvo izraslih gljiva, raznih vrsta. One imaju svoju svrhu i daju se koristiti na razne načine. U mojoj domovini, nakon kiše neuspjeha naše nogometne reprezentacije, po običaju, odmah nakon posljednjeg zvižduka, širom lijepe nam Bosne i Hercegovine rastu selektori. Uglavnom nemaju nikakvu svrhu. Da, selektori, dobro ste čuli. Tastatura selektor, glavom i bradom. I svaki zna tačno rješenje za datu situaciju. Svaki je majstor svog zanata, jer, Bože mili, zašto niko njega ne sluša? On je taj koji u dušu poznaje srž ekipe. Razumije naš tastatura selektor i sve nogometne taktike. Kako i ne bi. Pa u mladosti on nastupio na nekoliko malo nogometnih turnira, a Jarani će se sjetiti da je na jednom čak postigao i pogodak. Tastatura selektor, svježe izrasli, je prije nekoliko dana govorio kako se određeni igrači trebaju pozvati, radovao se njihovom dolasku, ali sinoć se upravo za te iste igrače pita ko je njih uopće mogao zvati i šta isti traži ovdje. I tako, ležao sam na podu nakon utakmice, gledao u jednu tačku na plafonu i vjerovatno iz navike uzeo telefon. Ušao sam na jednu od društvenih mreža, pročitao nekoliko komentara, isključio tonove, ostavio telefon i nastavio gledati onu tačku na plafonu. Na televiziji je bila analiza kobnog meča sa reprezentacijom Sjeverne Irske. Razmišljao sam o Edinu Džeki. Kako li je on sada razočaran, pomislio sam. Čovjek koji je zaslužio da igra sva najveća nogometna takmičenja ponovo neće nastupiti na velikoj smotri. Zašto? Pa vjerovatno iz razloga što voli svoju domovinu i što je rođen baš u zemlji tastatura selektora. Misli mi je prekinula rečenica novinara Nove TV. Najavio je obraćanje kapitena Edina Džeke. Pred kameru je Edin stao, onako velik i svjetski, i rekao da mu je najviše žao igrača koji su promašili penale. Sa 34 godine i 59 golova u najdražem dresu, Edin žali igrače koji su promašili penale. Upravo je on, napadač svjetskog glasa, saznao da vjerovatno nikad neće nastupiti na Europskom prvenstvu. On, najbolji, najveći. Ali ne pljuje, ne kritikuje, nego želi nastaviti dalje. Zna Edin vrlo dobro da je kod nas put od pukovnika do pokojnika najkraći mogući. Svako nosi svoje odgovornosti i vjerovatno nama nije ništa teže nego ljudima u i oko reprezentacije. Ali ovo je reprezentacija Bosne i Hercegovine. Svaki od pozvanih momaka je reprezentacija Bosne i Hercegovine. Naša, jedna i jedina. Bolju od ove mi nemamo. Svjestan je toga i takav as kakav je naš kapiten. Jednog dana kada ode Edin, tek tada ćemo shvatiti njegovu veličinu i pokušati zaboraviti da je upravo on bio i najčešće na udaru tastatura selektora. Onako velik i svjetski na udaru. Bogu hvala, sinoć je pogodio iz penala, a da je promašio,